Župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja obišao je nekoliko značajnijih projekata na Braču. Od otvaranja treće dionice ceste Nerežišća-Bol do zaobilaznice Sutivan preko radne zone Balun-Vrpovlje, no posjet je započeo otvaranjem dvodnevnog seminara Razvoj ruralnih krajeva u Supetru. Dakle, ovo je samo jedan od niza edukacija koje mi kao turistička zajednica radimo, u ovom slučaju u suradnji sa turističkom zajednicom Supetra, a uključila se i Nerežišće, tako da možemo reći da smo zadovoljni što imamo jednu dobru koordinaciju na otoku Braču i isto tako imamo dobru koordinaciju Dalmatinske Zagore, pa ćemo nastavljati daljne projekte ruralnog turizma, ruralnog razvoja, a posebno bih naglasio odličnu suradnju sa Splitsko-dalmatinskom županijom i razvojnom agencijom gdje smo već dobili europske fondove, nekoliko milijuna eura, gdje ćemo dalje u turističkom smislu razvijati te projekte. Župan je istaknuo kako su odlične brojke od 13,5 milijuna noćenja i dolazaka od 2,5 milijuna turista samo motiv za daljnje ulaganje u ruralni turizam, po čemu je Splitsko-dalmatinska jedna od rijetkih županija. Tako će se ove godine po prvi put u zadnjih 5 godina u Supetru organizirati doček nove godine u hotelu. Nama je upravo i ova godina, obilježena vremenskim prilikama, posebno u srpnju, jednostavno bila takva da nam je pokazala da je i naš turizam vrlo sezonalan i da ovisi o vremenskim uvjetima. Mi ćemo kroz izradu strategije koju radimo skupa sa gradom Supetrom, strategija razvoja turizma grada Supetra do 2025. godine definirati ciljeve našeg razvoja, posebno turističkog, a on će se svakako bazirati na produženje sezone kroz kvalitetne projekte i ja se nadam da ćemo već sljedeće godine osjetiti te rezultate. Uslijedio je obilazak najveće otočne radne zone Balun-Vrpovlje, gdje je načelnik općine Nerežišća Lovro Kuščević istaknuo kako je njihova zona proizvodna, te na 200.000 metara četvornih radi 10 poduzetnika koji zapošljavaju 150 radnika. Iduća faza je otvaranje novih 10 poduzetničkih objekata u kojem će se zaposliti 80 ljudi. Mi smo do sada uložili ogromna sredstva u izgradnju infrastrukture, to se prvenstveno odnosi na vodoopskrbu, fekalnu kanalizaciju i oborinsku kanalizaciju i sad nam slijedi uređenje prometnice i elektroopskrba. Zahvaljujući potpori Splitsko-dalmatinske županije i općinskim sredstvima, ova zona brzo napreduje i očekujemo dovršetak već iduće godine, odnosno 2016. godine. Uz bolju potporu vlade sve bi napredovalo puno brže, a župan ističe kako je izuzetno važno ulagati u razvoj zona, posebno na otocima. U ovoj godini uložili smo gotovo 2 milijuna kuna u komunalno opremanje. Vidimo da je ono u visokom stupnju komunalne opremljenosti. Sad u zoni radi oko 150 ljudi, mahom u proizvodnim djelatnostima. Imaju još 10 investitora koji će vrlo brzo krenuti s izgradnjom svojih objekata. Od tih 10 investitora čak 9 su proizvodne djelatnosti, tako da ćemo mi u 2015. godini pomoći sa nekih 900.000 kuna. Ovdje ima još uvijek problem sa elektrifikacijom, to ćemo, nadam se, riješiti uspješno s Hrvatskom elektroprivredom i pokazuje se zorno da su te zone odličan alat za daljnji razvoj gospodarstva. Bude li sve prema planu, radovi u zoni Nerežišća završit će 2016. Na južnoj strani Brača župan je otvorio prometnicu Nerežišća-Bol, odnosno treću fazu projekta, a prometnica će skratiti rutu od Supetra do Bola, uz koju je već do sad posađeno 200.000 trsova plavca malog. Dakle, ovo gradimo u 4 faze, ovo je treća, još je ostala jedna. Prva dionica je bila 1 kilometar koju smo izgradili prije nekoliko godina, druga je 6,7 kilometara izgrađena prije 3 godine, vrijednost je radova bila oko 6 milijuna kuna. Sadašnja dionica je duga 3,7 kilometara, ugovoreni radovi su s PDV-om blizu 4 milijuna kuna. Dakle, potrebno je još ugovoriti 1 kilometar donjeg stroja da izbijemo do Vela Farske. Spajanjem Vele Farske i Bola mještani će imati kvalitetniju povezanost Supetra i Bola u turističkom smislu, te skraćenu udaljenost od 10 km u oba smjera. A Škorić ističe kako su nedostatna sredstva kojima raspolaže Županijska uprava za ceste, jer država sve manje izdvaja za razvoj cestovne infrastrukture lokalnih i županijskih cesta, a 6 puta više ulaže u državne prometnice. Na Braču zaista zadnjih godina se dosta tog izgradilo od strane Splitsko-dalmatinske županije
i ovom cestom želimo poduprijeti svekoliki razvoj otoka Brača i znači ova ovdje cesta nije konkretno samo općine Nerežišća, već i cijelog Brača. Ovo je najbrža poveznica između Supetra i Bola. Znamo koliko Bol je jedna velika turistička destinacija. Ova cesta je i alternativa u slučaju bilo koje nezgode na državnoj cesti preko Vidove gore, znači ne samo najkraća, već je i najsigurnija. Samo otvaranje treće dionice ceste prošlo je simbolično. Župan Ževrnja upalio je bager i dao svoj mali doprinos što bržem okončanju ove važne bračke ceste. Županijsko izaslanstvo je potom krenulo u Sutivan, gdje ih je dočekao načelnik Ranko Blažević. Kad je u pitanju zaobilaznica Sutivano, do sada je uloženo 1,8 milijuna kuna za 650 metara, dok će se do ljeta završiti ukupnih 1400 metara, procijenjenih na 2,5 milijuna kuna, čime bi Sutivanska riva postala šetnica. Za tu namjenu i županija izdvaja znatna sredstva. Pa evo do danas sa nekih 720.000 kuna, za sljedećih 2-3 mjeseca sa još 500.000 kuna. Evo, znači očekujemo negdje do ljeta, kao što je rekao načelnik, da će ta prva dionica biti gotova i na taj način bitno rasteretiti prometovanje kroz naselje. Za kraj županovog radnog posjeta Braču, načelnik Sutivana Ranko Blažević je izaslanstvo odveo i u posjet dječjem vrtiću. Radi se o neodgovarajućem prostoru u kojemu se dvije odgojiteljice brinu za više od 30 djece koja ovaj mali vrtić pohađaju u 2 smjene. Iako je malo kvadrata, djeci ne manjka ljubavi, topline i božićnog duha, tako da je župan ispraćen s najtoplijim pozdravima. Na dionici županijske ceste Vrlika-Ježević kod mjesta Vinalić na rijeci Cetini nalazi se stari kameni Balečki most. Građen je početkom 20. stoljeća, a projekt sanacije mosta izradio je Jure Radnić s Građevinskog fakulteta u Splitu. Sanacija je bila nužna zbog mehaničke otpornosti i stabilnosti, jer je most građen u vrijeme kada nisu bila velika prometna opterećenja, a bio je i statički u lošem stanju. Ovo je novi iskorak županije u obnavljanju kulturnih vrijednosti uz gradnju poslovnih zona. Most je star nekih 106 godina i jasno u tom vremenu kad se je gradio, tadašnji projektanti nisu ni mogli predvidjeti da će se ovuda prometovati sa teškim teretima, sa kamionima i tako dalje. I tako s vremenom je došao jednu opasnost urušavanja, izgubio je tu statičku stabilnost i evo županija je putem naše županijske uprave za ceste krenula u cjelovitu sanaciju, znači od tog statičkog uređenja do ukupnog uređenja, sve pod paskom konzervatora. Izvođenje radova počelo je prije pola godine. Most je bio zatvoren za promet za vrijeme ljetnih mjeseci dok nije bilo nastave u školama, a radovi su upravo završeni. Most je u cijelosti sačuvao izvorni vanjski izgled, što je bio i zahtjev konzervatora. Za Vrliku je ovo iskorak i u turističkom smislu. U prvom redu ja se želim zahvaliti ovdje Županijskoj upravi za ceste i našoj županiji na čelu sa županom gospodinom Žavrnjom što su prepoznali važnost ovoga i što su uključili u obnovu. Jako je važan za nas, a prije 106 godina ovdje na zaglavnom kamenu možemo pročitati tekst da ovaj most su napravili Vrličani. Doslovice su došli ovdje sa kresicom i krampom i izvadili materijal bez betona, bez željeza. Ovaj most napravljen koji je trajao 106 godina. Most će u buduće imati 3 puta veću nosivost nego do sada, a Županijska uprava za ceste neće stati samo na ovoj investiciji. Naravno, na rijeci Cetini planiramo dalje graditi, rekonstruirati postojeće mostove. Jedan od sljedećih je između Otoka i Sinja, dakle to ćemo raditi, a mi kao Županijska uprava za ceste vodimo računa o ravnomjernom razvoju cijele županije, nastojimo što više ulagati popravljati ceste, osigurati ljudima koji žive na ovim područjima dobru prometnu povezanost i olakšati ostanak ljudima koji pogotovo žive u ovakvim ruralnim područjima. Župan je prije obišao Centar za rehabilitaciju Frante Sekele Vrlika, a potom se uputio u Sinj gdje je posjetio Caritas Čudotvorne Gospe Sinjske u okviru Franjevačkog samostana i Gvardijanu uručio 10.000 kuna.
Evo, u ime svih siromašnih, znači ovog cetinskog kraja, kojima doista naš samostan izlazi u susret sa pomoćima, a bez donacija tolikih ljudi dobre volje koji pomažu naš samostan, među prvima uvijek je u odazivu naša Splitsko-dalmatinska županija na čelu danas sa gospodinom Zlatkom Ževrnjom, našim županom. U ime svih tih od srca zahvaljujem. Sinjski Caritas se skrbio o 90 obitelji, a budući da se svakim danom broj obitelji povećava, sredstva će biti uručena onima kojima pomoć najviše treba.